Oj, na perzijskom znači božanska svjetlost, a značenje hol. Bordata možda nosi poruku da su ljudi postigli sreću uz Božju svjetlost. Istočni Iran i dio Afganistana nazivaju se Horasan, Horasan, što u prijevodu znači gdje sunce izlazi. Predstavlja posebnu regiju, mjesto susreta Kine, Indije i Perzije, čineći je centrom misticizma. Neki tvrde da su Hrvati došli iz tog kraja. Ovaj prekrasni čilin moguće je tkan u Farjabu, Afganistanu ili pak u drevnom Horasanu. Divan par iz Hrvatske, ispunjen posebnom energijom, kupio je ovaj čilin. Oni su naši prijatelji, dame i gospodo, uvijek donose svjetlo prijateljstva, prijateljstva. Možda korijeni Hrvata potiču iz Horasana. Ovaj čilin je poput knjige poezije. Motiv ovog čilima simbolizira izvore nade, zelena boja predstavlja dobar život i prijateljstvo.